Očekivalo se što će reći Ivo Sanader. Vidjela si ga danas u Saboru. Nema sumnje, rasprava bi uz njega bila znatno burnija. Definitivno, Ivo Sanader je najavio kako će u svojoj raspravi o radu glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića govoriti burno. To je najavio i riječima kako u Hrvatskoj postoje zapravo dva glavna državna odvjetništva. To je jedno koje radi profesionalno i neovisno onako kako treba, ali i jedno koje je dirigirano politikom. Detalje o tome nismo doznali jer mu je HDZ zapravo na neki način oduzeo pravo govoriti u Saboru. No Ivu Sanadera morali smo danas pitati i o aferama iz njegove vlasti, o takozvanim crnim fondovima i milijunima kuna koji su navodno iz državnih tvrtki dolazili u HDZ, navodno na njegove ruke. Šta se događalo još oko Ive Sanadera, zna Ivana Pezo-Moskaljov. Samo stol dijelio je bivšeg šefa vlade od glavnog državnog odvjetnika. Dok je Mladen Bajić ispijajući kavu u saborskom kafiću kratio vrijeme do izlaska za govornicu, Ivo Sanader pomno ga je pratio pogledom. Pažnja fotoreportera mu je godila. A očito i HDZ-ovci, koji su ga do sada uglavnom ignorirali i okretali mu leđa. S društvom u kutu dobro se zabavljao. S njima se smijao, Bajića nije ni pozdravio. Nisam ga vidio. S istim se opravdanjem ni državni tužitelj ne može poslužiti, jer su obojica izmjenjivali poglede. Ali Sanader se Bajićevog nije prepao. Za postojanje HDZ-ove navodno crne blagajne i novac koji je navodno pod sumnjivim okolnostima stizao u stranačku središnjicu, uvjerava, on ne zna. Pa o tome neka kažu institucije koje se bave tim poslom. Puno odrješitiji bio je na navode da mu je čelnik Carinske uprave Mladen Barišić novac osobno donosio. Ne. Je li vam neko drugi dao novac? Ne. U tvrdnje da si protiv njega vode čak 3 istrage, ne vjeruje. Sanaderu je puno bliža druga istina. Vidi se da postoje dva državna odvjetništva. Jedno službeno, ustavno tijelo koje je neovisno po hrvatskom ustavu i drugo koje se stvara paralelno, koje radi pritisak na to službeno tijelo. Na sva je pitanja nudio isti odgovor, a onda se uputio prema sabornici. Pozdravio kolege, smjestio na svoje privremeno mjesto i odlučio prijaviti za raspravu. Iako se svega nekoliko trenutaka ranije pravio da ne postoji, s Bajićem se ipak rukovao. Za to vrijeme saborske su službe u svim inače otključanim dvoranama stavile ključ u bravu. Provjerili smo to i sami. Mjere predostrožnosti navodno su reakcija na Sanaderovu nedavno održanu tiskovnu konferenciju koja je izazvala pravu pomutnju. Nemam o tom pojma, ja sam bio tada na službenom putu, tako da ne znam kako se to odvijalo, a da vam pravo kažem nisam trošio vrijeme ni da istražujem kako je to bilo. Zbog čega bi ja to trebao sad uopće i ti znati? Tko je donio takvu odluku, tajnik Sabora Josip Sesar ili netko drugi, nitko danas nije znao reći, ali je Sanaderu napokon ponuđeno njegovo mjesto.